A mogu skinuti sada? Ne. Šta i ne baš? Pa vani smo, to se može. Jesam, imao sam svoju kemijsku, svoju masku, mislim da je sve dobro prošlo. Po meni su ovo vjerojatno najteži izbori za izaći, u smislu najzahtjevniji izbori za izaći, ali mislim da su i najbitniji izbori za izaći, budući da Hrvatsku čeka velika kriza i cijeli svijet. I u tom smislu mislim da je itekako bitno u kojem smjeru će ići ova zemlja nakon ovih izbora. I još jednom pozivam sve građane i građanke da izađu na ove izbore i daju glas onom koji misli da će ih najbolje zastupati. U svakom slučaju je dobro da se što prije formira vlast, da se što prije donesu svi zakoni, uključujući zakon o obnovi Zagreba i okolice, ali i druge socioekonomske mjere koje će trebati za krizu. Naravno, bilo bi dobro da ta vlast bude dobra, znači ne vlast po svaku cijenu, ali vidjet ćemo još kakvi će biti rezultati. Ono što ja očekujem i ono što bih želio je da nakon novih izbora imamo konačno primjereniji omjer zastupnica u Saboru u odnosu na broj zastupnika. Ja ću podsjetiti da u zadnjem sazivu Sabora je bilo sramotni rekord od samo 12% žena u Hrvatskom saboru i doista evo se nadam da nakon ovih izbora će se taj omjer popraviti i vjerujem da će i naša opcija tome doprinijeti. Koliko mandata očekujete večeras za svoj listak? Teško je to reći, ovisno o izlaznosti, ali očekujem barem 5 mandata saborskih i mislim da će to biti. S njim bi bili, dajmo reći, zadnji. On je izmjerio temperatura mu je 3.65. Dobro, dobro, vidjet ćemo kako će biti temperatura za 10 mjeseci pred izborom. Tad će doći do usiljanja.